Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Vrijeme je za dnevnik. Ostanite s nama, evo što danas donosimo. Virovitičko-podravska policija provodi 24-satni nadzor brzine. Akcijom nastoje stati na kraj prometnim nesrećama. Stjepan Komar iz Vukosavljevice u Djedovom vinogradu pronašao razlog za ostanak u rodnom kraju. Dok mnogi mladi odlaze iz zemlje, on želi ostati i baviti se vinarstvom. Kako treniraju uspješni slatinski nogometaši? U tri ovo sezonska kola nanizali već 3 pobjede. Danas se na području svih policijskih uprava provodi kontinuirani nadzor brzine kretanja vozila. I ove godine, temeljem plana organizacije TISPOL, mreže prometnih policija država Europe, održava se 24-satni nadzor brzine na području cijele Republike Hrvatske i u preko 20 država članica TISPOL-a. U akciju se uključila i Virovitičko-podravska policija. A prvi rezultati bit će objavljeni 4. travnja na web stranici MUP-a i svih policijskih uprava. Domagoj Lovriša vozač je presretača u postaji prometne policije u Virovitici. I jedan je od mnogih policajaca koji su na terenu u sklopu 24-satne akcije nadzora brzine, koja se provodi na području cijele Republike Hrvatske. Raspoređeni smo na radno vrijeme 8 sati. U tih 8 sati vršimo nadzor brzine kretanja na relacijama po radnom nalogu. Zaraditi je teško, ljudi se paze, nema prekoračenja brzina. Cilj akcije je pridonijeti smanjenju stradavanja i povećanja svijesti vozača o nepotrebnom i opasnom prekoračenju zakonskih ograničenja, te neprilagođenoj brzini uvjetima na cesti. Brzina spada u 4 glavne ubojice prometa uz brzinu, to je znači alkohol, nekorištenje sigurnosnog pojasa i korištenje mobitela tijekom vožnje. Znači to je jedna od najčešćih grešaka, to je nepropisna brzina uzroka prometnih nesreća. Znamo da treba kažnjava te recidiviste, znači u prometu. Brzina ko brzina je glavni sudionik, odnosno učesnik u prometnim nesrećama. Raditi po brzini malo je teško, kao što sam i prije rekao. Nemamo znači mjesta, prostora za raditi u brzinu. Ne postavljamo mi prometne znakove, postavljaju i cestari. Što možemo napraviti, napravimo. Prema statističkim pokazateljima za 2018. godinu od ukupno 317 poginulih osoba u prometnim nesrećama, njih 158, odnosno 49,8%, poginulo je zbog nepropisne i neprilagođene brzine. A da bi se probudila svijest kod građana, svake godine organiziraju se ovakve akcije. Od 1. do 7. travnja na području cijele Europske unije provodi se TISPOL-ova akcija nadzora brzine kretanja vozila. Tako da, a danas je posebno porodni, znači od ponoći do ponoći 24-satni nadzor, još, može se reći, još malo pojačan. Akcija se provodi na velikom broju lokacija, u naseljenim mjestima i izvan naselja. I onda su se uzeli lokacije koje su najviše dobile poziva od građana, pa se na tim mjestima onda danas mjeri brzina. A za vršenje nadzora koriste se svi raspoloživi uređaji. Policijski službenici imaju na raspolaganju uređaje ručne marke Star Laser i jedan uređaj marke Traffic Patrol. To je znači ovo što trenutno sad ovdje kolege vrše mjerenje brzine, dok imamo uređaj marke Traffic Vision koji je ugrađen u vozilo, to je takozvani presretač. I imamo još jedan uređaj koji se stacionira, znači uz cestu, onaj GACU DRX, koji vrši fotografiranje vozila koji prekorače brzinu. A kontrolu brzine u naseljenim mjestima presretači mjere 200 metara. Nakon tih 200 metara izbacio se prosječna brzina. Sad zavisi o prometu, znam koliko je 50, na 50 mjerimo, ako je 70, na 70 mjerimo. Stoga valja povećati oprez, skinuti nogu s papučice gasa i smanjiti brzinu. Dok većina mladih i dalje planira svoju budućnost u inozemstvu, njegov san je ostati u rodnom kraju. 17-godišnji Stjepan Komar iz Vukosavljevice, iako srednjoškolac, većinu svog slobodnog vremena provodi u Djedovom vinogradu, u kojem u budućnosti planira proizvoditi vrhunsko vino i otvoriti vlastitu vinariju. Dolaskom lijepog vremena započeli su i radovi u vinogradima. Obavljena je rezidba, povezani su trsovi, a isto to u Djedovom vinogradu odlučio je učiniti i Stjepan Komar iz Vukosavljevice,
koji se u zadnjih godinu i pol dana odlučio ozbiljno baviti vinogradarstvom. Da u vrijeme berbe mi smo se tu igrali, što smo bili stariji, to se više, kažem, radilo u tom vinogradu, pomagalo svojima i evo na kraju smo, što stariji, to, kažem, više smo posao preuzeli, na kraju je sav posao pao na mene. I to u 30 godina starom vinogradu, od kojega su Stjepanovi roditelji u jednom trenutku bili odustali, dok im on nije rekao da želi brinuti o obiteljskom nasljedstvu. Prvo je bila njihova ideja da se on skrči. Ja se s tim nisam složio, rekao sam da ću ja to sam preuzeti, što na početku nije bilo, ono bilo za njih. Ne možeš sam, tu ima puno posla, kak ti ješ tići od škole. Ali evo, ja sam im pokazao da se ipak može napraviti puno, samo ako se dobro organizira. A Stjepanu je to i uspjelo. Iako još uvijek srednjoškolac koji se školuje za zanimanje poljoprivredni tehničar, svoje slobodno vrijeme odlučuje provoditi u vinogradu i spojiti teoriju i praksu. Teorija je u školi, nauči se puno u školi, ali praksa, kažem, gledao sam dedu i baku kako oni to rade, oni su mi objašnjavali, pogotovo na početku dok je bilo puno objašnjavanja, onda su više samostalno i dok se spraksate malo, onda to ide kako treba biti. Stjepan trenutno obrađuje gotovo 1 hektar površine i ima zasađeno oko 4300 trsova, od toga najviše sorte grašavine i Francuza. A planira zasaditi i potpuno novi vinograd te povećati površinu koju obrađuje. Sigurno će stati oko 5 godina, ali ja planiram za godinu i pol do dvije posaditi novi vinograd u 2 hektara, znači da bude 2 hektara veličine, jer trebam dostići istu količinu kao što daje ovaj stari vinograd, a mladi vinograd ne može na istoj površini dati isto kao i stari. Tako da bi to išlo na 2 hektara, pa iz 2 na 3, ako bi sve bilo po planu. Idem na količinu, ne idem na kvalitetu, ne mogu reći na kvalitetu, kad je kvaliteta nešto između, nego cilj mi je da po trsu dobijem recimo 2,5 do 3 kile grožđa, a kad bi napravio, naravno da bi išao na vino. Za koje već sada ima osigurano tržište, iako ga još ne smije prodavati dok ne postane punoljetan. A upravo iduće godine, kada proslavi 18. rođendan, planira otvoriti i poljoprivredno gospodarstvo kako bi sve bilo legalno. Prvo bi napravio vinariju ili preuredio sadašnji podrum, znači da mogu stvoriti uvjete za prodaju vina, da dobijem markicu, da bi ja mogao prodavati to vino na tržište, da bi mogao plasirati, onda povećanje proizvodnje, kažem na 2 hektara bi zasadio mladi vinograd, poslije toga kažem da nađem dobro tržište, jer opet tu su ona 3 glavna pitanja, što proizvoditi, kako proizvoditi, kome plasirati, bez toga ne treba ni kretati. Ako imamo ta 3 pitanja, onda se može krenuti, može se raditi neki plan za budućnost. A njegov je ostati u rodnom kraju i tu graditi svoju budućnost, proizvoditi vrhunsko vino i živjeti od vlastitog rada. Nogometni klub Slatina uspješno je krenuo u proljetni dio sezone. U 3 kola imaju već 3 pobjede. Kako im je to uspjelo, provjerila je i naša ekipa. Ozren Vurdelja, moglo bi se reći, dijete je nogometnog kluba Slatina, jer tamo igra više od 25 godina. U klubu je prošao sve uzrasne kategorije. Ušao u seniore kao jedan od najmlađih i sad sam jedan od najstarijih. A upravo je i nogometni klub Slatina jedan od najstarijih klubova u Hrvatskoj. Ove godine slavi svoj 100. rođendan. U sklopu kluba već 18 godina djeluje i škola nogometa, iz koje limači stasaju igrače koji kasnije igraju za prvu momčad. Naš kadar igrača je negdje broj oko 22 sa 4-5 juniora. Ekipu sačinjavaju, imamo dosta iskusnih igrača, imamo i mladosti, znači to je neki spoj iskustva i mladosti. A ovakav spoj iskustva i mladosti pokazuje se kao dobra taktika, jer već na početku proljetnog dijela sezone Slatina ima u 3 odigrane utakmice 3 pobjede. No unatoč tome susreću se s problemima koji muče sve lokalne klubove. Imamo malo problema, imamo dosta dečaka na fakultetu, imamo nešto u vojsci, pa onda ove smjene u školi, tako da ne možemo svaki tjedan baš biti ono svi zajedno. Malo, međutim, to su problemi koje imaju svi klubovi, ne samo mi. Pa što se tiče rada, evo, to su problemi s kojim se mi susrećemo i ne mogu ja kao trener biti zadovoljan. Ja bih volio da to bude veći odaziv na treningu, međutim, situacija je takva kakva je i protiv toga ne možemo. U klubu se trenira 4 puta tjedno, a igrači ističu kako im je najgori dio priprema za početak sezone. Na početku pripremni treninzi su dosta naporni, ali
poslije toga kad krene sezona, to je već lakše. Na trenzima uglavnom za početak je zagrijavanje, pa zagrijavanje uz loptu, pa igra i na kraju istrčavanje i rekuperacija. Trenizi su za ovu ligu dosta dobri, nisu naporni. U kontinuitetu dok se trenira jednostavno postane lagano, rutina. U klubu ističu kako im je cilj ostati među prvih pet momčadi na tablici. Mislim da je izuzetno dobra liga i jaka i peto mjesto je jako dobro i prvi nam bježi 9 bodova i mislim da je dostižno. Samo uz dobar rad i trening da je dostižno čak i prvo mjesto. Dugačko je prvenstvo i ima vremena. Trenutno smo ostvarili cilj, međutim čekaju nas dosta teške utakmice. Mislim da je to vrlo dobra pozicija, ali mislim da naša ekipa ima puno više potencijala. Možda s malo više rada i ozbiljnijeg angažmana sigurno bi se borili za prve tri pozicije. A do ostvarenja cilja dijeli ih još 10 kola koje moraju odigrati u četvrtoj ligi Bjelovar Koprivnica Virovitica. U nastavku donosimo vremensku prognozu. Djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku te razmjerno vjetrovito očekuje se tijekom sutrašnjeg dana. Mjestimice može pasti malo kiše, uglavnom na Jadranu i predjelima uz njega. Na večer i u noći jače na oblačenje s kišom. Lokalnu obliku izraženih pljuskova s grmljavinom zahvatit će najprije sjeverni Jadran te Gorski kotar. Vjetar će puhati umjeren do jak južni i jugoistočni, a na Jadranu jako i olujno jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka kretat će se između 5 i 10, na Jadranu od 12 do 15, dok će najviša dnevna biti od 15 do 19, a u središnjim i istočnim predjelima između 19 i 22 Celzijeva stupnja. U cijeloj će Hrvatskoj biometeorološke prilike biti nepovoljne. Nesanica, pojava glavobolje, slaba koncentracija i smanjena radna učinkovitost moguće su kod osjetljivih ljudi. Bolesnici od krvožilnih i plućnih bolesti te reumatičari imat će veće tegobe. Promjenjivo oblačno uz sunčana razdoblja, nestabilno i svježije, očekuje se u naredna 3 dana. U petak se očekuje jače oblačenje uz kišu i pljuskove s grmljavinom. Kiša će biti obilna na Jadranu i predjelima uz njega, a uspad temperature u Ugorju će prelaziti u snijeg. U subotu je poneki pljusak moguć na krajnjem jugu, a u nedjelju posvuda. Vjetar će na kopnu puhati uglavnom slab, u petak do umjeren jugoistočni. U petak će na Jadranu jako i olujno jugo oslabjeti i okrenuti na umjeren jugozapadnjak, a od subote ponovno jugo. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Ponovno smo s vama sutra, u isto vrijeme, na istome mjestu. Do tada lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri.